Bitka na Ceru ili Cerska bitka je naziv za jednu od prvih bitaka u Prvom svjetskom ratu, u kojoj su srpske snage pod vodstvom Stepe Stepanovića odnijele pobjedu nad austro-ugarskim snagama pod vodstvom Oskara Pođoreka. Vodila se od 16. do 19. kolovoza 1914. oko planine Cer u Srbiji, po kojoj je i dobila ime. Njome je spriječen pokušaj Austro-Ugarske da na samom početku vojnički slomi i okupira Srbiju i kako bi se u skladu s planovima središnjih sila poslije mogla okrenuti protiv Rusije. Takav ishod je prilično iznenadio svjetsku javnost, koja je bila očekivala da se jedna mala država ne može oduprijeti velikoj sili. Također je bitno doprinijela održavanju morala sila Antantea, koje su na početku gubile bitke na drugim svim frontovima. Ishodu bitke je znatno pridonijela ispravna defanziva strategija srpske vojne komande, kao i činjenica da su njeni časnici i vojnici nedugo prije u Balkanskim ratovima stekli vrijedna iskustva vezana uz moderni način ratovanja. Na čelu sa generalom Pođorekom kreće ponovo na Srbiju. Prikupivši snage, Pođorek ovaj put napad vrši iz dva pravca. Jedan ide preko Drine, dok drugi preko Save na Beograd. Na drugoj strani Srbi se nalaze u teškoj situaciji. Pored toga što neprijatelj napada na dva fronta, vojsci je preostalo hrane, odjeće i obuće i povrh svega topničkog i puščanog streljiva. Na 6. studenog 1914. godine austro-ugarske trupe forsiraju Drinu i nastupaju prema Šumadiji, dok srpski topovi šute zbog nedostatka streljiva. Vojska se nalazi u raspadnom stanju, bježeći ispred moćnih neprijatelja. Da stanje bude još gore, za vojskom se povlači narod. Koliko je teško stanje bilo govori sjednica vlade vrhovnog zapovjednika u Valjevu, gdje je vojvoda Putnik predlegao sklapanje mira. Tada na pozornicu stupa jedan od najvećih srpskih vojskovođa, Živojin Mišić. Preuzevši od Petra Bojevića zapovjedništvo nad prvom srpskom armijom, Mišić uspijeva okupiti rasute iznemogle postrojbe, uspostaviti zapovjedni lanac Mišić protiv volje vrhovnog zapovjedništva i regenta Aleksandra, povlači svoje postrojbe na položaj Kolubara, iako je ovim potezom morao predati Beograd austro-ugarskim snagama. Mišić dobiva na vremenu, odmara svoje snage i dočekiva pošiljku topničkog streljiva. Nakon Kolubarske bitke, koja je snažno odjeknula u Europi i svijetu, njemačke novine su pisale: Srbija je još jednom uskrsla iz groba Kosova polja, iz Kolubarskog vrela crpiti će tokom čitavog jednog vijeka gradu hrabrost za najveće bitke.